Advokatska komora federacije raspravljala je o ubistvu advokatice iz Bihaća i učestalim napadima na advokate. Prilog ćemo pogledati malo kasnije, a sada na telefonskoj liniji imamo našeg gosta Josip Muselimović, bivši predsjednik Advokatske komore federacije. Gospodine Muselimoviću, da li se čujemo? Dobro večer, ipak se loše čujemo, malo glasnije. Dobro večer i vama. Evo, kao što smo najavili, dakle, Advokatska komora federacije danas je raspravljala o ubistvu advokatice, pa to je naše prvo pitanje za vas. Kako komentarišete taj teroristički čin, kako su vaše kolege rekle, gdje je smrtno stradala vaša kolegica Koričić iz Bihaća? Vidite, advokatura u Federaciji Bosne i Hercegovine djeluje u vrlo složenim društvenim okolnostima. Advokati su svakog dana izloženi različitim procesima i razrješavaju teške i suprotne interese. Često tu ima nerazumijevanja, ali evo nažalost sada je počela suditi ulica, tako da se dogodio tragičan događaj u Tuzli, evo u Bihaću, evo za malo i u Tuzli. Advokaturu smatraju nečim odbačenim i on je njihov u Bosni i Hercegovini ne vodi računa, za razliku od drugih susjednih zemalja. Evo je samo jedan primjer. Redovito odlazim na dane hrvatskih odvjetnika u Zagreb i tamo sam uvijek obvezno sreo ministra pravosuđa s njegovim suradnicima, predsjednika Vrhovnog suda, glavnog tužitelja i u pravilu, ako je u te dane u zemlji, tu je i predsjednik Republike. Zapravo, ljudi se žele upoznati kako funkcionira vrlo bitan segment pravosudnog sustava. 20 posljednjih godina od rata sudili je kao član predsjedništva Advokatske komore, kao potpredsjednik i 8 godina kao predsjednik komore. Nikada nitko nije došao u advokaturu Federacije Bosne i Hercegovine i zainteresirao se pod kojim uvjetima advokati obavljaju svoju djelatnost, s kojim se problemima suočavaju i na koji način naprijediti cjelokupno djelovanje pravosudnog sustava. Nikada nitko, pa čak ni ministar pravosuđa koji je zadužen da prati i da ne opređuje rad advokature. Da. Gospodine Muselimoviću, ulica je počela ubijati advokate, počela napati njih, njihovu imovinu, počela je prijeti njihovim obiteljima i ovo je trenutak u kome se zaista mora učiniti jedan odlučan korak, inače neće biti dobro. Da, gospodine Muselimoviću, kako stati u kraj zaista napadima, sve češćim napadima na advokate u federaciji? Ko zaista treba sada da kaže da to prestane, da sprovodi te ljude koji napadaju i koji vrše ovakve činove pred lice pravde? Dakle, i ovog puta, nakon tragičnog bihaćkog događaja, izostala jedna energična reakcija kako ministarstva pravosuđa, isto tako i ministarstva unutarnjih poslova. Dakle, ovo je po mom mišljenju trenutak u kome sve društvene nedgovorne snage moraju reagirati na najkvalitetniji, najbolji način da se zaštite advokati, jer bez advokature nema pravosudnog sustava. Nitko kao advokati ne štite i ne brane interese svojih klijenata i stranaka. Da nije bilo advokature u ovih posljednjih nekoliko desetljeća, pitanje kako bi mnogi ljudi završili. Advokatura je na svojim leđima iznijela vrlo turbulentna vremena poslije rata i poslije rata. Hvala vam puno što ste se uključili u Face televiziju naš dnevnik. Hvala vam.